sa dva napadača u biti Dinamo je dobro izgledao. Pa to je uvijek opcija. To je uvijek opcija i na početku utakmice i tijekom utakmice. I u sustavu 3-5-2 ili u sustavu 4-4-2. Tako da to je opcija. Petković je među igračima ovima koji malo imaju nekakvih problemčića, tako da ćemo procijeniti danas na treningu da li je u stanju pomoć momčadi. Tako da ukoliko ne bi bio, onda ostajemo praktički na Kulenoviću. Ali, kažem, to je uvijek opcija za nas. Tijekom utakmice isto možemo promijeniti. Evo, mi smo sad u dvije utakmice promijenili sustav bez da smo nešto to pretjerano trenirali i izgledali smo obje utakmice, smo izgledali kvalitetno. To znači da ovi igrači jednostavno imaju tu kvalitetu i nogometnu inteligenciju da se mogu prešaltati s jednog sustava na drugi. Lenoviću, vjerujete? Apsolutno. Ja sam jako sretan da imam Kuleta. Kule je došao tu kad sam ja bio trener. I kod mene je dobio prve minute u Dinamu, nažalost brzo se ozlijedio, ali igrač koji od kad se vratio u Dinamo sada stvarno igra na visokom nivou, čini mi se da je najbolji strelac hrvatski u ovoj godini kalendarskoj u cijelom svijetu, to govori sve o njemu i o njegovim kvalitetama i siguran sam da će tako nastaviti i u ovoj sezoni, do kraja sezone, a kod mene on zna da će, znam koliko ja njega cijenim, koliko ga volim, cijelo vrijeme sam bio u kontaktu ovih zadnjih godina i dok mu nisam bio trener, bio sam u kontaktu s njim i komunicirao puno sa njim, tako da to što nije sad previše igra u prvoj utakmici, to ništa ne znači, on je izuzetno važan za našu momčad. Profilu si on odgovorio sa 3, tako da ne sad da kažem ja nešto drugo. Nisam imao previše ni izbora, ali jednostavno dečko je iskoristio svoju šansu. Odigrao je jako na dobrom nivou i protiv Lokomotive, ne zato što je dao dva gola, nego zato što je dobro odigrao. Isto tako sad zadnju utakmicu, pokazao svoju vrijednost, ovo što smo rekli za Olivera, sa vrijedi i za njega, došao u novu državu, među nove ljude, novi jezik, svašta nešto mu se izdogađalo, u početku se nije računalo previše na njega i normalno je da malo je on isto poljuljan. Međutim, kad sam došao, malo sam popričao s njim, pitao ga da li je spreman, rekao da je, da je sa svim zadovoljan i samo čeka svoju šansu, evo, dobio ju je i iskoristio je. Tako da sretni smo da je on tu, besplatno dobiti takvog igrača, sigurno da je velika stvar i velik kompliment onima koji su ga doveli, jer stvarno može nam pomoći puno. Ima li kakvi novosti? Ma ne znam, to su stvarno medijske insinuacije, mi imamo 6 stopera u ovom trenutku, tako da stvarno nemamo na toj poziciji, nemamo potrebe za novim stoperima i stvarno nismo o tome uopće razgovarali interno u klubu, a Benković je, mislim šta reći o Benkoviću, kvalitetan, vrlo, vrlo kvalitetan igrač koji prodan za velike novce, imao je problema sa svojim ozljedama, ali u zadnje dvije godine se stabilizirao što se toga tiče, igrao je puno i u Njemačkoj i kod mene u Trabzonu, dok sam bio u Trabzonsporu i cijenim ga kao stopera, međutim stvarno nismo o toj temi razgovarali interno, to su više medijske špekulacije.